Kad me vodi moj Bog putem zakona svog, pun ljepote i slave je dan. Kao Enoh tad s njim, kroz sve vatre i dim, ja ću doći u vječni svoj stan. Kad me obuzme jad na tom putu u grad, mome oku on daje svoj sjaj. Što su brige i zla kada idem s njim ja, svakoj tuzi on čini i kraj. Kad me vodi moj Bog kao Enoha svog, svako breme i napor je lak. Njegov savjet je drag, njegov ukor je blag i božanske dobrote je znak. Ja idem s njim u svoj edenski dom, samo s njime sam hrabar u toj borbi sa zlom. Gle, pročistio sam te poput srebra, iskupao te u talioniku nevolje. Izaija 48. poglavlje 10. redak. Iz tame će zasjati svjetlo. Ni sve riječi utjehe koje bih ti mogla uputiti, pisano starješini Andrewsu dok je radio u Europi, neposredno nakon smrti njegove kćeri Mary, ne bi ti mnogo značile. Ti poznaješ izvor svoje snage i utjehe. Isus i njegova ljubav nisu ti nepoznati. Ti si jedan od mnogih za koje je život duga borba s boli, iscrpljenošću i razočarenjem. Odložena nada rastužuje srce, ali ovaj svijet je poprište naših nevolja, žalosti i tuge. Mi smo ovdje da bi nas Bog okušao. Plamen užarene peći gorjeće sve dok sva naša troska ne izgori i dok ne iziđemo kao zlato pročišćeno u ognju nevolje. Možda te, dragi brate, muče misli o tajanstvenoj Božjoj providnosti koja ti je oduzela svjetlo tvojih očiju. Da nije tog velikog gubitka, smatrao bi se razmjerno sretnim čovjekom. Ali možda će upravo gubitak tvojeg djeteta ovdje, ne samo tebi, već i mnogima u Švicarskoj poslužiti na spasenje duše. Svjetlo će zasjati iz te tame koja ti u pojedinim trenucima djeluje neprobojno. Jahve dao, Jahve oduzeo. Blagoslovljeno ime Jahvino. Job 1. poglavlje 21. redak. Neka to bude govor tvojega srca. Oblak milosti nadvija se nad tobom i izliče se na tvoju glavu čak i u najmračnijem času. Prednosti koje nam Bog daje brojne su kao kapi kiše koje padaju na ispucalu zemlju da bi je natopile i osvježile. Božja milost je nad tobom. Gospodin te voli, dragi moj brate, on te voli. Nek se pokrenu planine i potresu brijezi, ali se ljubav moja neće odmaći od tebe, nit će se pokolebati moj savez mira, kaže Jahve koji ti se smilovao. Izaija 54. poglavlje 10. redak. Znamo da Bog čini da sve pridonosi dobru onih koji ga ljube. Rimljanima 8. poglavlje 28. redak. Kad bi se tvoje oči mogle otvoriti, vidio bi svojeg nebeskog Oca kako se nadvija nad tobom s puno ljubavi. Kad bi mogao čuti njegov glas, on bi ti progovorio suosjećajnim glasom dok se previjaš u svojoj tuzi i boli. Stoj čvrsto u njegovoj snazi, tu je tvoj počinak, umorni čovječe. Obilje Božjeg mira, radosti, ljubavi i blagoslova želim vam svima u ovom svetom subotnjem danu.